Pozdrav svima ljudi i dobrodošli. Na mjesto gdje ćete naučiti svakakve trikove kako postati bolji u Fortnite sezoni 8. Čekaj, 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 čekaj. Level 8 vam želi poželjeti dobrodošlicu na novi gaming kanal i želi vas uključiti na najluđi gaming event koji će se desiti u Zagrebu 13.4. Na, naime, event će se zovet Gaming in the Sky i sve vam tu doslovno i vidite. Znači, sve vidite na ovoj slici. Znači, Vam pamet, ne, ne mogu se izraziti, ne znam koje riječi bih rekao, samo pogledajte vi ovu sliku i sve će vam biti jasno. Definitivno najluđi event, sve imate u opisu, imate link gdje će vas preusmjeriti na sve, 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 sve detalje. E sada možemo u video! Nije nova vijest da u sezoni 8 uh, grači su sve bolji i bolji. Igrica je postala sve teža i teža. Svi znaju buildati, svi znaju pucati. Svi se interesiraju kako igrati skrimove i kako postati bolji i kako naravno pokupiti šta je više bodova moguće. E pa danas sam odlučio skupiti sve nekakve trikove koje su već neko vrijeme u igrici, kako bi vam pomogli što je bolje se probiti na toj kompetitiv sceni i kako postati u biti kako bi postati biti bolji igrač. Naravno, ovi trikovi će biti tu za i normalne public mečeve, a ne samo za skrimove. Stoga krenimo. Današnji video će se bazirati na tome kako ući neprijatelju u 1x1 box i kako se obraniti od neprijatelja koji zna iste te trikove i koji pokušava vama ući u box. Od broj 1 želim vam pokazati taktiku piramide za probice kroz neprijateljiv zid. Znači nije, nije novo nije novo da neprijatelji imaju sve bolji i bolji ping, svi nekako znaju buildat, taj turbo building je sve bolji i bolji, sve efikasni i i sve teži i teže se probiti u neprijateljev build. Za danas želim vam pokazati kako vi možete ući u build postavljajući piramidu ispred njegovog zida. Naime, trik se izvodi tako da vi editirate, znači postavite vašu piramidu, editirate ju tako da ste vi zgličani između piramide i naravno njegovog zida. No, morate biti brzi kod ovog trika i trik je dosta zeznut i dosta treba vježbe kod ovog trika iz razloga jer ovaj trik se izvodi tako da kako ste vi između piramide i zida vi morate razbiti zid i kada je zid low damage, odnosno low HP zid, kada je skoro uništen, morate se zatrčati prema zidu. Piramida i taj glitch će vas gurnut kroz neprijateljev zid. I tako ćete vi dobiti svoj shot i svoj kill na neprijatelju. Ajmo pokazati još jednom. Znači, uđete u piramidu, i kada, kada je ta, taj zid low HP, vi samo zamahnete sa pickaxom ili nekim oružjem i prođete kroz taj zid i naravno napravite vaš kill. Pod broj 2 želim vam pokazati taktiku koja je već dugo u igrici koja se već daleko dobro poznaje e, i vidio sam puno stranih kanala koji su tu, tu, tu taktiku iskoristili za svoj video tako ću isto ja vama napomenuti u slučaju da ne pratite strane kanale e, ovaj video je kada vi se probite preko piramide na, znači na vrhu 1 puta 1 baze. E sada, koja je, koja je tehnika? tehnika je ovako na vrh baze od, znači odete na vrh same baze jedan puta jedan stavite dva zida tako da vas ne odgurne postavljanje piramide preko te njegove baze tako da obavezno stavite dva zida čučnete i e, s pikesom tučete po podu čim se prva piramida razbije vi ćete se, se zgličati između piramide i poda jednom kad se to desi, vi ćete morati samo dovoljno brzo, znači odnosno morat ćete se samo malo pomaknuti napred, tako da e, budete na, više na sredini tog poda i samo razbijate ta pod i vi morate propasti ispod i dobiti taj kill kao takav. Naravno, ove neke tehnike, ono su sve ovakve tehnike, pale ukoliko imate dovoljno solidan ping, nije da vi morate imati najbolji ping, ali je poželjno imati šta je bolji mogući ping. Ukoliko se osoba koja je koja se nalazi koju vi želite napasti ima puno puno bolji ping od vas ali ako mislim za duplo i bolje onda ta tehnika već će biti teže izvast teže izvest no definitivno vrijedi pokušati svaki put jer vi, vi doslovno ne morate opaliti niti metka dok vi ne, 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 probijete se samom igraču unutra tako da niko u vašoj okolini ne mora znati da vi u biti napadate. Ne mogu reći sa sigurnošću kada se desio ovaj patch i kada su oni patchali uh, ovu promjenu. Odnosno, svi znamo, to je TFU jako često koristio. Kada vi imate RPG i uh, kada vi imate RPG, klingerice ili tako nešto i kada vi u biti ste na... Uh, kada vi... Odnosno, kada vi pucate neprijateljevu bazu. Naime, o čemu je riječ? Uh, prije, ste, prije sigurno ste vidjeli i čak možda da, kada biste vi bili na, na piramidi neprijeteljevoj piramidi i kad biste odmah do vas na, drugu, na drugi blok te piramide, odnosno drugu stranu piramide pogodili sa rpg vi ne biste dobili damage i cijela, cijeli 1 puta 1 bi se raspo i vi biste dobili clean shot, no sada više to ne možete i sada jedini način je da vi pogodite totalno suprotnu stranu piramide, da niste u splash Damage, odnosno u Splash range-u uh, U Splash range -u tog RPG-a Izvedivo je i nije teško No definitivno morate znati Kako biste to uh, primijenili šta je efikasnije moguće Znači vi morate skočit I pogoditi suprotni rub piramide i, i, I dobit ćete taj efekt koji je bio prije I uspjet ćete dobiti taj one shot kill Ajde da mi pokažemo kako je to sa druge strane Ok, nalazimo se s druge strane i na drugoj strani, uh, o, znači sada sam ja unutar te baze i sada ću vam pokazati kako izgleda kada uh, vas uh, neko na tu foru dobije i koliko je to u biti efikasna taktika. Ok, jeste vidjeli, znači doslovno ja nisam imao vremena reagirati, znači vam pampo me u glavu nakon što je taj RPG razvalio moju bazu, ništa nisam mogao tu. Tako da ljudi moji, ovo je jako, jako efikasna taktika. Ljudi, definitivno se suskrajbate na Level 8 kanal i nadam se da ćete uživati u ostatku dana. Lijep pozdrav, čao!